Psihosocijalne poteškoće djece u Hrvatskoj sve su kompleksnije, teška financijska stanja, maloljetničke ovisnosti i rastave brakova, nezaposlenost roditelja, vršnjačko nasilje. Svakoj lokalnoj zajednici nužna je terapijska zajednica za maloljetnike. Jedna takva već godinama ima jako puno posla u Petrinjskom kraju, zapuštenom ekonomski i društveno. Jedan je 20-godišnjak s posebnim potrebama, drugi je osnovnoškolac s ADHD-om, ali moraju skupa moći napraviti kolaž, jer u njemu moraju živjeti. Svačiji uradak je dio jedne velike cjeline. Imamo dosta veliku prevalenciju depresivnosti, anksioznosti, samoozljeđivanja, teškoća u učenju, alkohol, kanabis, znači trava, žiža, marihuana. Možda nešto u glavi što bi volio izraditi? Malu kućicu, tako nešto. Od čega? Od drveta. A pravo, jel da? Da. Koje se možeš zavući? Da. Otkud ta potreba djece da grade kućice? Imamo problem i u brakoraznim procesima. Sigurnost, tu se mogu sakriti, tu sam siguran. A da budu sigurni da uvijek mogu otići iz razreda, razvaljuju vrata. Kad su vrata iz šarki izbili. To je bilo prije 2 tjedna. Dečki su izbili vrata. Da. Da bi joj takav jedan za par godina to mogao raditi kod kuće, strahuje 17-godišnjakinja. Ne bi htjela imati svoju obitelj. Misliš da te muž možda ne bi slušao? Da. A djeca? Isto. Da bi bila zločesta. Kako pomoć djetetu čiji su roditelji nezaposleni? Koje talente ima, koje vještine ima i to staviti u prvi plan. Da li je sport, da li je neki znanstveni, da li je kreativnost, da li je likovna. Da pronađe jednu pozitivnu priču i da se s tim identificira, a ne sa pričom svojih roditelja, a to znači materijalno nemaštvo. To nije njegova priča. Kao cvijet lotos, on raste iz mulja. Znači njegov je korijen u blatu, mulju, gnoju. On izraste iznad površine vode, jedan od najljepših, najplemenitijih cvjetova, ali korijene ima u blatu. Što bi se ti volio baviti nekad u životu? Kuću bi se bavio. Kuću? Da. Graditi kuću? Da. I on?